Arjuna reče, dragi moj Krišna, želim shvatiti prakriti prirodu, Purušu uživatelja bolje, poznavatelja polja, znanje i predmet znanja. Svevišnja božanska osoba reče, o Kuntin sine, ovo se tijelo naziva poljem, a poznavatelj tijela poznavateljem polja. O potomče Barate znaj da sam ja poznavatelj u svim tijelima, znanje o tijelu i njegovu pozna, a patelju naziva se znanjem, to je moje mišljenje. Sada ću ti ukratko opisati polje djelovanja, njegov sastav promjene, izvor njegova stvaranja, poznavatelja polja djelovanja i njegov utjecaj. Molim te počuj to znanje o polju djelovanja i poznavatelju djelatnosti. Mudraci su izložili u raznim vedskim djelima, osobito u Vedanta sutri, objašnjavajući uzrok i posljedicu. Arjuna reče, dragi moj Krišna, želim shvatiti prakriti prirodu, Purušu uživatelja poljem, poznavatelja polja, znanje i predmet znanja. Svevišnja božanska osoba reče, o Kuntin sine, ovo se tijelo naziva poljem, a poznavatelj tijela poznavateljem polja. O potomče Barate znaj da sam ja poznavatelj u svim tijelima, znanje o tijelu i njegovu pozna, a patelju naziva se znanjem, to je moje mišljenje. Sada ću ti ukratko opisati polje djelovanja, njegov sastav promjene, izvor njegova stvaranja, poznavatelja polja djelovanja i njegov utjecaj. Molim te počuj to znanje o polju djelovanja i poznavatelju djelatnosti. Mudraci su izložili u raznim vedskim djelima, osobito u Vedanta sutri, objašnjavajući uzrok i posljedicu. Arjuna reče, pet velikih elemenata, lažni ego, inteligencija, neočitovano 10 osjetila i pet predmeta osjetila. Želja, mržnja, sreća, nesreća, njihova sveukupnost, životni simptomi i uvjerenja, sve se to smatra poljem djelovanja i njegovim interakcijama. Velikih elemenata, lažni ego, inteligencija, neočitovano 10 osjetila i pet predmeta osjetila. Želja, mržnja, sreća, nesreća, njihova sveukupnost, životni simptomi i uvjerenja, sve se to smatra poljem djelovanja i njegovim interakcijama.
velikih elemenata, lažni ego, inteligencija, neočitovano te se dosjetila i pet predmeta osjetila. Želja, mržnja, sreća, nesreća, njihova sveukupnost, životni simptomi uvjerenja, sve se to smatra poljem djelovanja i njegovih interakcija. Poniznost, odsutnost ponosa, nenasilje, snošljivost, jednostavnost, prilaženje vjerodostojnom, duhovnom učitelju, čistoća, postojanost, samoovladanost, odricanje od predmeta osjetilnog zadovoljstva, odsutnost lažnog ega, opažanje bijeda, rođenja, smrti, starosti, bolesti, odvojenost, nevezanost, za djecu, ženu, dom i ostalo, staloženost u ugodnim i neugodnim okolnostima, neprestana, neokaljana predanost meni, težnja ka životu na osami, nevezanost za druženje s velikim brojem ljudi, shvaćanje važnosti samospoznaje i filozofska potraga za apsolutnom istinom. To proglašavam znanjem, a sve ostalo je neznanje. Poniznost, odsutnost ponosa, nenasilje, snošljivost, jednostavnost, prilaženje vjerodostojnom, duhovnom učitelju, čistoća, postojanost, samoovladanost, odricanje od predmeta osjetilnog zadovoljstva, odsutnost lažnog ega, opažanje bijeda, rođenja, smrti, starosti, bolesti, odvojenost, nevezanost za djecu, ženu, dom i ostalo, staloženost u ugodnim i neugodnim okolnostima, neprestana, neokaljana predanost meni, težnja ka životu na osami, nevezanost za druženje s velikim brojem ljudi, shvaćanje važnosti samospoznaje i filozofska potraga za apsolutnom istinom. To proglašavam znanjem, a sve ostalo je neznanje. Poniznost, odsutnost ponosa, nenasilje, snošljivost, jednostavnost, prilaženje vjerodostojnom, duhovnom učitelju, čistoća, postojanost, samoovladanost, odricanje od predmeta osjetilnog zadovoljstva, odsutnost lažnog ega, opažanje bijeda, rođenja, smrti, starosti, bolesti, odvojenost, nevezanost za djecu, ženu, dom i ostalo, staloženost u ugodnim i neugodnim okolnostima, neprestana, neokaljana predanost meni, težnja ka životu na osami, nevezanost za druženje s velikim brojem ljudi, shvaćanje važnosti samospoznaje i filozofska potraga za apsolutnom istinom. To proglašavam znanjem.
ću ti objasniti predmet znanja, tim ćeš znanjem okusiti vječnost. Brahman duh koji nema početka i koji je podređen meni, leži iznad uzroka i posljedica materijalnog svijeta. Njegove ruke i noge, oči, glave, lica i uši prostiru se svuda. Na taj način na duša postoji, prožimajući sve. Premda je na duša prvobitni izvor svih osjetila, nema osjetila, nije vezana iako održava sva živa bića. Transcendentalna je prema ganama prirode i u isto vrijeme gospodar svih guna materijalne prirode. Vrhovna istina postoji izvan i unutar svih pokretnih i nepokretnih živih bića. Zbog svoje suptilne prirode ne može se vidjeti ili spoznati materijalnim osjetilima. Premda je vrlo daleko, nalazi se u blizini svih živih bića. Premda se čini da je jedna duša u svim živim bićima podijeljena, nikada nije podijeljena. Na duša je jedna, iako održava svako živo biće. Trebaš shvatiti da se proždire i stvara. On je izvor svjetlosti svih svjetlećih nebeskih tijela. Transcendentalan je prema tami materije i nije očitovan. On je znanje, predmet znanja i cilj znanja i nalazi se u svačijem srcu. Sad ću ti objasniti predmet znanja, tim ćeš znanjem okusiti vječnost. Brahman duh koji nema početka i koji je podređen meni, leži iznad uzroka i posljedica materijalnog svijeta. Njegove ruke i noge, oči, glave, lica i uši prostiru se svuda. Na taj način na duša postoji, prožimajući sve. Premda je na duša prvobitni izvor svih osjetila, nema osjetila, nije vezana iako održava sva živa bića. Transcendentalna je prema ganama prirode i u isto vrijeme gospodar svih guna materijalne prirode. Vrhovna istina postoji izvan i unutar svih pokretnih i nepokretnih živih bića. Zbog svoje suptilne prirode ne može se vidjeti ili spoznati materijalnim osjetilima. Premda je vrlo daleko, nalazi se u blizini svih živih bića. Premda se čini da je jedna duša u svim živim bićima podijeljena, nikada nije podijeljena. Na duša je jedna, iako održava svako živo biće. Trebaš shvatiti da se proždire i stvara. On je izvor svjetlosti svih svjetlećih nebeskih tijela. Transcendentalan je prema tami materije i nije očitovan. On je znanje, predmet znanja i cilj znanja i nalazi se u svačijem srcu.
Trebaš znati da materijalna priroda i živa bića nemaju početka. Njihove preobrazbe i materijalne gune i tvorevine su materijalne prirode. Kaže se da je priroda uzrok svih materijalnih uzroka i posljedica, dok je živo biće uzrok raznih užitaka u ovom svijetu, zbog svoga dodira s materijalnom prirodom. Živo biće u materijalnoj prirodi slijedi puteve života, uživajući u tri gune prirode, tako nailazi na dobro i zlo u raznim vrstama života. U ovom se tijelu nalazi još jedan transcendentalni uživatelj. Naklada i udobrava i poslet kao na duša. Trebaš znati da materijalna priroda i živa bića nemaju početka. Njihove preobrazbe i materijalne gune tvorevine su materijalne prirode. Kaže se da je priroda uzrok svih materijalnih uzroka i posljedica, dok je živo biće uzrok raznih patnji i užitaka u ovom svijetu, zbog svoga dodira s materijalnom prirodom. Živo biće u materijalnoj prirodi slijedi puteve života, uživajući u tri gune prirode, tako nailazi na dobro i zlo u raznim vrstama života. U ovom se tijelu nalazi još jedan transcendentalni uživatelj. Gospodin, vrhovni vlasnik, koji naklada i odobrava i poslet kao na duša. Trebaš znati da materijalna priroda i živa bića nemaju početka. Njihove preobrazbe i materijalne gune tvorevine su materijalne prirode. Kaže se da je priroda uzrok svih materijalnih uzroka i posljedica, dok je živo biće uzrok raznih patnji i užitaka u ovom svijetu. Shvati ovu filozofiju o materijalnoj prirodi, živom biću i među djelovanju guna prirode, sigurno će dostići oslobođenje. Neće se ponovno roditi ovdje, bez obzira na sadašnji položaj. Neki opažaju na dušu u sebi meditacijom, neki njegovanjem znanja, a neki djelovanjem bez želje za plodovima. Neki predani su upućeni u duhovno znanje, počinju obožavati svevišnjeg Gospodina nakon što od drugih čuju o njemu. Oni zbog svoje sklonosti k slušanju autoriteta također nadilaze put rođenja i smrti. Onaj ko shvati ovu filozofiju o materijalnoj prirodi, živom biću i među djelovanju guna prirode, sigurno će dostići oslobođenje. Neće se ponovno roditi ovdje, bez obzira na sadašnji položaj. Neki opažaju na dušu u sebi meditacijom, neki njegovanjem znanja, a neki djelovanjem bez želje
za plodovima neki. Premda nisu upućeni u duhovno znanje, počinju obožavati svevišnjeg Gospodina nakon što od drugih čuju o njemu. Oni dok svoj sklonosti k slušanju autoriteta također nadilaze put rođenja i smrti. Najbolji barato, znaj da je sve što postoji, i pokretno i nepokretno, samo spoj polja djelovanja i poznavatelja polja. Onaj ko u svim tijelima pokraj duše vidi na dušu, i ko shvaća da ni duša ni na duša u uništivom tijelu nikada ne bivaju uništene. Istinski vidi onaj ko vidi da je duša jednako prisutna u svemu, svakom živom biću, ne degradira se svojim umom. Tako prilazi transcendentalnom odredištu. Onaj ko može vidjeti da sve djelatnosti vrši tijelo koje je stvorila materijalna priroda, i ko vidi da jastvo ništa ne čini, istinski vidi kad razboriti čovjek prestane razlikovati identitete na temelju različitih materijalnih tijela, i svuda vidi živa bića, dostiže spoznaju Brahmana. Polji barato, znaj da je sve što postoji, i pokretno i nepokretno, samo spoj polja djelovanja i poznavatelja polja. Onaj ko u svim tijelima pokraj duše vidi nad dušu, i ko shvaća da ni duša ni na duša u uništivom tijelu nikada ne bivaju uništene. Istinski vidi onaj ko vidi da je duša jednako prisutna u svemu, svakom živom biću, ne degradira se svojim umom. Tako prilazi transcendentalnom odredištu. Onaj ko može vidjeti da sve djelatnosti vrši tijelo koje je stvorila materijalna priroda, i ko vidi da jastvo ništa ne čini, istinski vidi kad razboriti čovjek prestane razlikovati identitete na temelju različitih materijalnih tijela, i svuda vidi živa bića, dostiže spoznaju Brahmana. Istinski vidi kad razboriti čovjek prestane razlikovati identitete na temelju različitih materijalnih tijela, i svuda vidi živa bića, dostiže spoznaju Brahmana. Posjeduju viziju vječnosti, vide da je neuništiva, duša transcendentalna i vječna, iznad guna prirode. O Arjuna, unatoč dodiru s materijalnim tijelom, duša ništa ne čini niti biva zapletena zbog svoje suptilne prirode. Nebo se ni sa čim ne spaja, iako prožima sve. Slično tome
Duša utemeljena u viziji Brahmana, ne spaja se s tijelom, premda se u njemu nalazi. Obratim sine, kao što sunce samo obasjava cijeli svemir. Živo biće u tijelu, obasjava čitavo tijelo svjesnošću. Oni koji očima znanja vide razliku između tijela i poznava materija tijela, i shvaćaju proces oslobađanja od robovanja materijalnoj prirodi, da stižu vrhovni cilj. Osobe koje posjeduju viziju vječnosti vide da je neuništiva, duša transcendentalna i vječna, iznad guna prirode. Ova džuna, unatoč dodiru s materijalnim tijelom, duša ništa ne čini niti biva zapletena zbog svoje suptilne prirode. Nebo se ni sa čim ne spaja, iako prožima sve. Slično tome, duša utemeljena u viziji Brahmana, ne spaja se s tijelom, premda se u njemu nalazi. Obratim sine, kao što sunce samo obasjava cijeli svemir. Živo biće u tijelu, obasjava čitavo tijelo svjesnošću. Oni koji očima znanja vide razliku između tijela i poznava materiju tijela, i shvaćaju proces oslobađanja od robovanja materijalnoj prirodi, dostižu vrhovni cilj.